Tu je dječja folklorna skupina Dukati, a tu je skupina Zvončići i Pčelice. I naravno, Denini tamburaši. Osnovan je 1928. godine s namjerom da u toj dalekoj zemlji okuplja hrvatski narod, čuva staru hrvatsku baštinu i tradiciju. Dalje veo, pa ćemo zajedno. U
učitelj ove mlade grupe je gospodin Ogar Kosić, koji na njih prenosi svoje bogate znanje. 24 ih je stiglo na Đakovačke vezove, hvala im lijepo, pozdravimo ih još jednom. Hrvatski narodni dom, Ontario.